Opatija postaje centar plesa i plesne umjetnosti. Na terasi hotela Kvarner otvoreno je svjetsko plesno finale Dance Star World Dance Masters 2021. koje će pokazati najbolja dostignuća na svjetskoj plesnoj sceni. Jedno od najpoznatijih i najprestižnijih svjetskih plesnih natjecanja okupilo je više od 900 sudionika iz više od 10 zemalja. Bogat program ove plesne manifestacije, osim natjecanja, sudionicima donosi i brojne seminare i radionice. Opatija se ovim domaćinstvom stavlja na kartu najvažnijih svjetskih plesnih događanja. Svi su oduševljeni sa ljepotom Opatije i sa svim što ih je dočekalo ovdje. Za Dance Star ovo znači nova lokacija, i novi izazovi koji smo imali na novoj lokaciji. Ovo je odlično otvorenje, tako da za mene i za Dance Star ovo znači jedan novi korak u ovu regiju ovdje. Početak je odličan i nadamo se i dobroj daljnjoj suradnji. Velik broj mladih ljudi koje je okupila ova plesna priredba pomalo mijenja i imidž Opatije kao turističke destinacije za malo starije posjetitelje. Opatiju smatraju prvom damom turizma. Sama kad kažemo dama turizma, to asocira na nešto ozbiljnije, starije. Međutim, ove dane će Opatija disati jedan drugi zrak, mladih ljudi, plesača, živosti, onoga što Opatiji također isto treba. Ja to podržavam i toga će biti u budućnosti. Opatija ova manifestacija, osim dobrih plesnih ritmova, donosi i dodatnih 4000 noćenja i dobre najave za turističku posezonu.